I čast i veliko zadovoljstvo za sve naše mještane ovdje, a reći ću da je ovo velika čast za moju porodicu, s obzirom da je suprug, evo, kum crkve, i mi smo naravno presrećni ovdje što se nakon više od 80 godina ponovo našla crkva na ovom mjestu, ukrašena, lijepa, mjesto gdje se okuplja, mjesto gdje dolaze i majke sa malom djecom, ovo dvorište, mjesto koje predstavlja sigurno jedan od centara naših aktivnosti u našem naselju.